Još jednom želim srdačan pozdrav cijenjeni gledatelji Planet Sporta. Slijedi nam i posljednja utakmica dana. Slijedi nam i posljednji susret ovdje iz Trogira sa Batavije, gdje se održava jedan dio ovog turnira, međunarodnog nogometnog turnira, prvi koraci. Nakon što smo ispratili utakmice Domžale, Stari aerodrom, gdje je slovenska momčad slavila 2-1, duel Utrine i Akademije iz Osijeka, Krpan Babić. Utrina je, podsjetimo, dobila 3-0. Susret Vote Šibenik i dalje je najefikasniji. Bugarska momčad je povela sa 4-0, ali jedan blitzkrieg Šibenika. Kao što sam govorio, Botev Šibenik. Botev je poveo 4-0, ali blitzkriegom se Šibenik uspio vratiti na 4-3, no nije bilo vremena ni prostora, već je još momčad iz Bugarske uspjela potvrditi tu pobjedu 5-3. U susretu koji je prethodio, Roma je bila bolja od Buba Mares 3-1. Kao i u jučerašnjoj utakmici, Rimljani su lošije ušli u susret, kao i Trogir jučer. Buba Mara je danas ovdje povela, ali nije uspjela izdržati, tako da se Roma odlijepila što se vodeće pozicije tiče. Slijedi nam B sastav Domžala, koji bi trebao igrati, koji će igrati protiv još jedne momčadi iz Bugarske, protiv Superstars Plodiva. Evo tu i bugarskih navijačica. Svi ovi klinci, svi ovi mladi nogometaši godište 2009-10, odnosno u 10 kategorija. Svi oni, naravno, ovdje vjerojatno stigli sa roditeljima, barem onima koji su mogli doputovati kako bi ih bodrili. Evo sada i igrači pozdravljaju. Tribine su se mrvicu malo ispraznile, ali bilo je izvrsno navijanje i u prethodnim utakmicama, nema sumnje da će tako biti em danas, em i sutra, odnosno u završnici. Propozicije natjecanja, igra se dva puta po 15 minuta, 7 igrača u polju plus golman, leteće zamjene. Igra se na nogometnom terenu, ali presječenom po pola i onda popreko. Sve je više manje spremno za početak susreta. Gal Kralj, Jaka Šular, Filip Kutoša, Luka Delić, Val Cirar, Jaka Sok, Luka Šoba, Arjan Kovačević, Jan Loboda, Taj Stropnik, Lovro Kunc, Adnan Hajdarević i Nik Dajsinger. To su mladi nogometaši bez sastava Domžala do 10 godina, a za Superstars Plodiv Petar Petrov, Georgi Tenev, Simeon Petrov, Denislav Mladenov, Svetelin Kolev, Teodor Balabanov, Dimitar Dimitrov, Vladislav Stojčev, Krisijan Želev, Angel Angelov, Aleksandur Denev, Denis Ilmi i Kostadin Slav. Započela je posljednja utakmica današnjeg dana, nakon koje će biti malo kristalnije kakva je situacija. Što se B momčadi Domžala tiče, oni igraju u skupini E, gdje su još Hajduk, Joso Bego. Fino iznose loptu, ali zaustavljen napad. Domžale, naravno, u žutoj garnituri dreseva. Bugarska momčad u ovoj svjetlo-plavo. Kutoša pa rašireno na stranu za Jaku Soka. Ubačaj na drugoj strani, sam Samcat i uspjeva poentirati Lovro Kunc. Dobro je to zafrknuo pored Petrova. 1-0 prednost za slovensku momčad. Evo kako je to naciljao, još jednom smo vidjeli Kunc.
Lovro, Kunc ponovno u kadru 2009. godište i on. Pogreška, ali nije uspio gurnuti loptu u prostor za Kristijana Želeva, koji je već krenuo probijati stranu. Đorđi Tenev. Novi nalet za Domžale, ali ovaj put im ne dozvoljavaju Bugari da se brzo otvore. Ubačaj u sredinu, evo sada šanse za 11-icu za Angela Angelova, ali ništa od izjednačujućeg pogotka. Lijepi ubačaj, no nije kvalitetno loptu poklopio. Izvrsno prebačena lopta sa jedne nogu na drugu. Opet opasno izgubljena lopta, ali uspjeva vratiti posjed. Lovro Kunc, strelac za sada jedinog pogotka. Nije prošlo proigravanje za Cirara. I mogu li to možda igrači Superzvijezda kazniti? Ipak u ovoj situaciji ne. Što se tiče ove skupine, ona se križa sa G, a u skupini G su Adriatic, B momčad, Trogira, Prečko i Omiš. Što se skupine tiče, tako da ako ostane ovakav rezultat, Domžale će iskočiti, ali samo za kratko, jer u kasnim terminima se igraju utakmice Trogir, odnosno Hajduk, Domžale u 15.45, Joso Bego igra protiv Superstarsa također, ali na drugom terenu, Hajduk, Joso Bego. I to će biti posljednja utakmica koja će se igrati danas, ali nažalost nećemo ih imati priliku pratiti u programu uživo. Kutoša, jo, nije bio uopće loš pokušaj. Kristijan Želev zamalo je uspio izjednačiti i slavdati vratara slovenske momčadi. Suđen prekršaj. Još jedan pokušaj iz daljine i još jedna dobra intervencija golmana Domžala, Gal Kralj. Ništa, ništa, pa onda guža pred njegovim golom. Sada malo više stišću Bugari. Gal, mirno, smireno, hladno krvno. Lijepo loptu drže igrači slovenskog sastava, ali sada jedna bačena u bunar i praktički centra. Dimitar Dimitrov postiže izjednačujući pogodak, zabija za 1-1 i pritisak Superstarsa se isplatio. Evo još jednom te situacije. Fino je to potegnuo i s obzirom da su ovi mladi igrači još uvijek dosta niski, često ovakve situacije znaju završiti upravo iza njihovih leđa. Previsoka lopta koja je imala takav oštar luk, silaznu putanju gdje
Gal Kralj ipak nije mogao napraviti ništa. Nakon skoro 7 minuta igre, nakon skoro pola prvog poluvremena, rezultat je 1-1. Domžale su povele golom Kunca da bi Dimitrov sada vratio utakmicu u egal. Prvi udarac iz kuta ubaciti će, ili ne, ipak će ići na kombinaciju. Angelov i Želev kombiniraju. Još jednom oštra lopta u kazneni prostor. U ovim trenucima se malo i panično sada Domžale brane, odnosno ne uspjevaju odgovoriti na ovaj pritisak Superstarsa. Za malo Bugari uspjevaju doći do preokreta. Za malo su ovdje uspjeli nakon kombinacije i povesti Kunc. Pa još jednom Kutoša, vraćeno u pozadinu Jaka Šular. Inače i kapetan B momčadi Domžala Kunc. Kunc dobro se snašao. Fin prijem lopte. Jaka Sok, pa onda njegov imenjak Šular. Vladislav Stojčev koji ovdje malo i iskače što se konstitucije tiče. Mora se lopta vratiti na vrh kaznenog prostora i izvesti. Sandro Dene ovdje malo pritišće Kralja. Želev stišće, gubi loptu, ovo je malo riskantno bilo proigravanje za Vala Cirera. Iz daljine s brojem 5 Denislav Mladenov, no ovaj put to je ipak bilo bezopasno. Još jednom dobar pritisak Superstarsa, opet malih problema sa iznošenjem lopte imaju igrači. Domžala i kazna je uslijedila. Vladislav Stojčev, devetka, Superstars Ploviva donosi prednost bugarskoj momčadi. Evo, 1-2. Pritisak se isplatio. Domžale se teško nose sa visokim pritiskom, sa visokim presingom. Jednostavno ipak neobranivo za Gala Kralja. Bez obzira što je primio dva gola, ništa mu se ne može zamjeriti. Ono što je morao obraniti je obranio i još malo više od toga. Slovensku momčad da visoko pritisne, da oni naprave, da primijene recept koji su Bugari primjenjivali do sada dok nisu nagrađeni preokretom i vodstvom. Ovo je bilo
nepotrebno. Lovro Kunc i dalje stišće. Kratka kombinacija nakon udarca iz kuta, ali Kuncu bježi lopta. Šansa možda za protudar. Iščeprkao je to Stojčev. Stojčev pa onda na stranu Aleksandur Denev. Denev i tu je Kunc koji ispravlja pogrešku. Novi nalet Superstarsa ide sada po ljevoj strani Angelov i opet na dobrom mjestu Gal Kralj. Kutoša, sjeće kapetan Superstarsa. Želev pa vraćeno skroz u pozadinu. Mirno sada i Svjetlo Plavi drže posjed. Stojčev. Nije prošlo proigravanje za Deneva. Tu je Cirar. I sada Denev pa prilika za Angelova. Start na loptu. Ništa od prekršaja. Igra se dalje. Kadelić. Još jednom započinje napad svoje momčadi, 17-ica. Vjerovatno i najmanji igrač na travnjaku. Nova greška. Još uvijek može biti opasno i opet fantastično brani mladi golman. Nažalost, ipak neće biti spašena lopta, točnije biti će udarac iz kuta. Opet lijepa intervencija. Novi korner za Superstarse. Lopta na Stojčeva. Stojčev je postavljeno. Ali prvi i drugi pokušaj Dimitra Dimitrova završava u bloku. Pokušava sada Jaka Šular iznijeti. Šular vara prvog. Ali onda ipak nije prošlo proigravanje za Cirara. No na drugoj strani može biti opasno. Još uvijek lopta unutar granica igrališta, previsoki ubačaj Arijana Kovačevića. Stigao je to njegov suigrač, ali tu je i Stojčev, no završilo je prvo poluvrijeme. Domžale su povele golom Kunca, ali Superstarsi su se nešto kasnije ipak razigrali. Dimitrov pa Stojčev za 2-1 nakon prvih 15 minuta. Kratki predah, pa nastavljamo i s posljednjom utakmicom koju danas imamo u programu. Počelo je i drugo poluvrijeme susreta NK Domžale, točnije njihove B momčadi s kojom su stigli ovdje i Superstars Plodiva. Nakon prvih 15 minuta momčad iz Bugarske koja nije dobro ušla u utakmicu ima prednost od 2-1, ali ništa još uvijek nije gotovo. Domžale su dominirale u recimo prvoj polovici prvoga poluvremena prije nego što su se igrači Bugarske momčadi mrvicu razigrali. Kralj, Šular, Kutoša, Delić, Cirar, Sok, Šoba, Kovačević, Loboda, Stropnik, Kunc, Hajdarević i Dejsinger. Igrači bez sastava
iz Slovenije. Ide sada sam izvrsno Simeon Petrov, no mrvicu previše u stranu, tako da je to uspio očistiti Luka Delić. Petrov, Denev, još jedan Petrov, Mladenov, Kolev, Balabanov, Dimitrov, Stojićev, Želov, Angelov, Denev, Ilmi i Slavov. To su nogometači koje Atanas Ljubenov ima na raspolaganju. Igra se 7+1, a jedna i druga momčad imaju prijavljeno čak 13 igrača. Pretjerao je i izgubio loptu Jaka Sok. Daje Stropnik. Još jednom Šular, pa Delić. Izvrsna igra na toj poziciji zadnjeg. Delić pa Kutoša. Pobjegla je lopta van granice igrališta. Velika pogreška i nije uspio ispraviti Lovro Kunc, tako da Superstarsi imaju još jedan pogodak prednosti. To je ta situacija koju je Simeon Petrov iskoristio. 1-3. I onda odmah po kratkom postupku i 1-4. Oće što se kaže na refule, tako golovi padati. Slično je bilo i u utakmici Šibenika. Kada zaredaju pogreške, onda zaredaju. Praktički s centra pod samu prečku. Još jedan pogodak gdje Gal Kralj nije mogao učiniti apsolutno ništa. Dva pogotka za Simeona Petrova u niti 60 sekundi. Na terenu dva poluvrijeme. Zrinski Šibenik 1-0 vodi Zrinski. Ponovno Delić započinje s napadom, ali još jednom, kao što je bio slučaj i ranije, kada ih ovako visoko pritisnu, kada pritisnu posljednju liniju, mladi nogometaši iz Bugarske, Domžale ima velikih problema sa iznošenjem lopte. Lopta za Kralja koji je spušta. Pa sada Jan Loboda i Stropnik. Nova pogreška i nažalost po Petrova ništa od njegovog hat-trika, nije uspio iskoristiti i treću grešku, ali na svu sreću dobra situacija za B momčad Domžala. 1-4 nije nedostižno, pogotovo što smo vidjeli da ovako pogoci padaju ko na tekućoj trapci kada krene, kada zaredaju s pogreškama mladi nogometaši, ali kažem, ništa tragično, sve je to škola koju svi moraju proći. U svakom slučaju bolje da griješi sada nego jednog dana kada uđu među seniore. Nova greška, opet 100%-na prilika i spetljali su se. To će li biti priznat pogodak ili čini mi se da je to bilo zaleđe, da, ništa od gola.
Da, lopta ispred. Gurao je Petrov. Htio biti nesebičan. Ova greška. I sam ide i nije uspio zabiti, nije uspio Angel Angelov pospremiti tu loptu. Puno sada pogrešaka za momčad iz Slovenije. Želev. I dobro se snašao iznudivši još jedan aut. Ostavljena lopta za Dmitrova koji je stigao iz posljednje linije. Očigledno specijalist za ubačaje sa strane. Nova pogreška pa onda Angelov još jednom probija stranu. Angelov ubačaje u sredinu. Odbija se lopta ponovno u aut, tako da će to biti novi udarac iz kuta. Jedna od tih letećih zamjena odrađuje se u ovim trenucima. Balabanov zamijenio je Želeva. S obzirom na više manje je izvjestan rezultat, sigurno će sada trener bugarske momčadi dati priliku igračima koje nije koristio do sada, kako bi svi osjetili i travnjak i cjelokupnu ovu atmosferu, jer ipak je ovo jedan međunarodni turnir što sigurno u glavama djece ima vrlo, vrlo veliku težinu. Nova greška. Loptu na pladnju dobio je serviran Kostadin Slavov. Gađa pored gola. Nastavlja se opsada slovenskog gola. Praktički svaki put kada momčad Superstarsa dobije loptu, pogodak visi u zraku. Fino gura loptu kroz noge. Delić. Loboda pa Stropnik. Sok. Šta ovdje prekršaja šansa za Slavova da povuče kontru. Sjeće sada i Loboda. Helmi pa onda Delić. Šteta, dobro je iscimao protivnika, ali onda predaje loptu protivniku. Također Dimitrov. Dimitrov i Hajdarević izbacuju u aut. Dalje unutar granice igrališta stišću Hajdarević. Pa evo sada prilike.
Velika šansa i nakon odbijanca opet nema pogotka. Bore se igrači Domžala, bori se Loboda, bori se Kunce, ali... odnosno Stropnik, ali ipak nema ništa od pogotka za 4-2. Svetelj Kolev ostavlja za Petra Petrova, koji odmah izvodi loptu, kreće novi napad za Superstars. Kostadin Slavov izbacuje svojeg suigrača u šansu, idu sada 3-3 igrači. Petrov, povratna lopta za Slavova. Ide rekontra, no Delić ponovno nije uspio kvalitetno predati posjed. Je susreta, sam finiš je utakmice. Što se tiče sutrašnjeg rasporeda, započinjemo sa susretom Trogira i Buba Mare. Danas opet, odnosno sutra opet startamo u 9, pa potom 10:30 Akademija Krpan Babić protiv Omladinca. I onda u popodnevnim satima 15:30, 16:15, 17:17, 45 igraju se prve utakmice osmine finala. I u subotu kulminacija ovog 15. izdanja turnira, turnira na kojem je do sada najveći broj i momčadi i igrača, 2200 klinaca, 124 momčadi. Logistički dosta zahtjevan posao, ali kažem, uglavnom izvrsno sve ovdje organizirano. Subota u 9 ujutro i 9:45 se igraju dva četvrt finala koja ćemo pratiti u programu uživo, pa potom u 11:30 to jedno polufinale i onda u 13:30 ćemo saznati koja momčad od ovih koje su podijeljene u 6 skupina će u konačnici osvojiti naslov prvaka za godište 2009. Još malo pa ulazimo u posljednjih 60 sekundi. Delić pa još jednom vraćeno za Kralja. Kupiti će to Stropnik, točnije pušta da lopta izađe van granica igrališta. Vratit će Jan Loboda. Ali odmah stišću naprijed, ne dozvoljavaju lako iznošenje. Za svaki posjed se slovenska momčad mora potruditi. Hajdarević. Nije prošlo proigravanje. Balabanov. I na kraju Petrov. Adnan Hajdarević. Dobro se Jaka Sok nametnuo, a onda ga ruši protivnički igrač, no nebitno s obzirom na to da je ovo bio posljednji sudački zvižduk. 4-1 pobjeda Superstarsa iz Plodiva. Domžale su dobro ušle u utakmicu, povele golom Kunca, ali pritisak bugarske momčadi je ipak bio prejak. Dimitrov, Stojčev, pa onda po kratkom postupku s dva pogotka Petrov postavlja konačnih 4-1. Stigli smo malo po malo do kraja današnjeg druženja sa Trogirskog stadiona.
stadiona koji se, rekao sam, nalazi između dva zaštićena spomenika kulture, stadiona koji će u konačnici i sutra i preko sutra imati zbivanja i dogodovštine. Uglavnom, ponovno smo s vama sutra u 9 ujutro kada domaćin igra protiv Bubamare, nakon čega će biti jasnije kakva je situacija u skupini A.